Budući kad da živimo u 21. stoljeću, gdje su skoro pa svima dostupni ova moderna tehnologija i učenje putem interneta, nažalost ima i onih koji nemaju tu mogućnost. Trenutno u našoj školi imamo jednu učenicu koja nije u mogućnosti pratiti ovaj vid nastave putem interneta, tako da je naš djelatnik osnovne škole, odnosno stručni suradnik psiholog, ponudio da sam osobno na kućnu adresu odnose sve one materijale koje nastavnici pripreme za tu djevojčicu. Budući da ona radi po prilagođenom programu, taj obim gradiva nije tako veliki kao kod drugih, ali evo i ovo jedna lijepa gesta da će na neki način uključiti i u ovaj nastavni proces. Sad, koje su sve prednosti ili nedostaci ovakvog načina učenja? Naime, prilikom samog odabira platforme koje ćemo raditi, program koji ćemo raditi, sadržaj koji ćemo raditi, dogovoreno je da prema nastavnom planu i programu sve ono što slijedi od evo, 3. mjeseca pa tamo do 6. nastavnici po svom vlastitom nahođenju biraju teme koje su prilagodljive da bi mogle biti obrađene putem interneta. Naravno, vrlo teško je zamijeniti onu živu riječ, onih 45 minuta u nastavi koliko provedu učenici sa nastavnikom. I evo kažem, za ovo prvo vrijeme i ovaj vid nastave koji se radi je vrlo dobro prihvaćen, ne samo od nastavnika, nego i od učenika, pa i od roditelja. Dakle, imamo pozitivnu jednu informaciju i od roditelja da ono što se šalje putem interneta je doista prilagodljivo učenicima i da oni to vrijedno pristupaju tome da odrade svoj dio posla. Dosta kontaktiram evo i sa kolegama putem Vibe grupe koju imamo kao ravnatelji osnovnih škola H komponente u našem kantonu. Neki su krenuli sa ovim vidom nastave, neki još uvijek nisu, neki se snalaze onako kako znaju i umiju, dosta njih koristi i Viber grupe. Iako moram reći da smo i mi ostali što se tiče razredne nastave od 1. do 5. budući da su oni još mali i tu iziskuje i onda rad roditelja s njima da bi pristupili Google učionici, s njima smo još uvijek ostali na Viber grupi, tako da se sadržaji šalju putem Vibera, ali smo ih također i uputili na nama susjednu državu Hrvatsku, budući da je kod njih praksa krenula da je putem televizije se emitira program na HRT3 za učenike od 1. do 4. razreda, što je neki ekvivalent kod nas u našem kantonu učenicima od 1. do 5. razreda. Tako da mogu i taj nastavni sadržaj pratiti putem televizije, ali i Viber grupe koji rade sa njihovim učiteljicama. Pa ovako, već od prvog dana kada smo dobili obavijest da neće biti izvođen nastavni proces, smo radili rasporede da bi odnosno djelatnika škole bilo svaki dan dežurno, dostupno ovdje. Bilo da se radi o informacijama koje treba pružiti roditeljima, medijima i sva ona tekuća radnja koja se događa uvijek u školi od kontakta sa ministarstvom, kako na razini kantona, tako i kod nas na razini katoličkih školskih centara sa pedagoškim vijećem i sa našim osnivačem. Kako je vrijeme odmicalo, onda smo uvidjeli da u biti, budući da nastavnici moraju raditi od kući ovaj vid nastave, odlučili smo da nastavnike oslobodimo tog dežurstva, da se pojačano uključe i ravnatelji, i stručni suradnici, svi oni koji na neki način doprinose nastavnom procesu, pa do onih koji rade, recimo, spremačica, domara itd. Tako da još uvijek imamo dežurstva do 4 osobe po danu, a čekamo i daljnju instrukciju što će biti od nadležnog našeg ministarstva. Pa o onim resursima koje imamo trenutno dostupne, ja mislim da smo ih dobrano iskoristili, pogotovo što se tiče učenika, kažem, putem interneta, ali evo i nas nastavnika, imamo i svoje Viber grupe gdje smo u stalnoj komunikaciji, gdje izražavamo nekakve svoje i potrebe, nekakve nejasnoće koje moramo iz dana u dan popravljati. Kao što sam i rekao djelatnicima, prije nego što ćemo i napustiti ovaj normalni nastavni proces, da budu svi dostupni jer će se neke odluke mijenjati iz dana u dan, ne samo iz dana u dan, nego iz sata u sat. Tako da moramo poštivati one odredbe koje dolaze i sa federalne razine i sa
razine kantona, ali i one koje dolaze iz sustava katoličkih škola za Europu. Ostanite doma, kao što je poruka skoro na svim medijima, čuvajte prije svega sebe, a time ćete se čuvati i drugi.